Kada se dogodi nesreća i dijete se opeče, potrebno je činiti sljedeće. Prije svega, opečeno mjesto, opečeni dio tijela je potrebno hladiti vodom, najbolje tekućom vodom i to jedno 15 do 20 minuta. Zbog čega je to bitno? Naime, opeklina, odnosno djelovanje temperature, oštećuje tkivo. Iz tog oštećenog tkiva se oslobađaju kemijski spojevi koji se šire u okolinu i čine daljnju štetu. Ako hladimo to mjesto, tada se krvne žile stisnu i ta oslobođena kemija ne prodire tako daleko u okolinu i konačna šteta bude manja. Znači, stupanj opekline bude manji. Opečeno mjesto potom treba poviti sterilnom gazom i djetetu treba dati lijek protiv bolova, najbolje ibuprofen. I tada se treba obratiti liječniku.